na koji način čovjek može potražiti pomoć i koji je pravi trenutak za to? Jer ako mene boli lakat, rame, želudac, vrlo brzo ću otići kod liječnika. Obično stručnu pomoć kod psihologa potražimo kad je već stanje vrlo ozbiljno. Pa stručnu pomoć bi trebali potražiti kad promjena koju želimo nam nije dostupna bez takve pomoći. Što to točno znači? Kako bi što objasnio jednostavnije možda? Pa ja bi nekako to objasnio kad iz svog osobnog iskustva trenutak kad sam ja potražio pomoć je bio trenutak kad sam se opetovano suočavao s istim problemom i moj način rješavanja više nije bio rješenje, nego je stvarao nove probleme. Bio si nezadovoljan i nesretan, recimo. Da. Dakle, kad se naruši zadovoljstvo životom, ovako općenitije, mi jako često stvari pokušavamo rješavati i onda rješenja koja mi primjenjujemo zapravo postaju još veći problemi. U tim trenucima očito ta naša percepcija realnosti i naša rješenja nisu dovoljno dobra, nisu adekvatna i u tim trenucima jako dobro će nam doći upravo možda fleksibilnost nekog terapeuta, njegov različit kut gledanja, da osvijesti iste te stvari kod nas. Jer rješenja se već kriju u nama i mi bi trebali samo nekoga ko će nam ukazati kako do njih stići, ko će nam osvježiti mogućnost da nađemo ta rješenja. Branko Petris je upravo tvoj mentor na neki način, je u podcastu rekao: moć je u klijentu, ne u terapeutu. Super. Mudrost može biti u terapeutu, u tom smislu da iskoristi tu moć koju nosi, jer onaj koji kreira problem, on nosi resurs za promjenu. On je ekspert zapravo za promjenu. Tako je. Dakle, ja zaista mislim da kapacitet koji čovjek ima, svako od nas je fantastičan i da mi možemo riješiti jako puno stvari u kojima se nalazimo. Ponekad to ne možemo sami i to je sasvim u redu. Kao što si rekao, kad te boli lakat ili rame, otičeš kod liječnika i nećeš se smatrati nedostatnim zbog toga. Jednostavno, to je stručnjak koji će ti pomoći. Isto tako u nekakvom psihološkom smislu. U nekom trenutku ne možemo riješiti neki problem s nekakvim laktom ili ramenom u glavi, je tako? Pa mislim da nije sramota, nego da je zapravo dodatna vrijednost čovjeka kad prepozna da treba pomoć i kad potraži tu pomoć i nauči nešto o sebi. Kako možemo razbijati, osim na ovakav način pričajući zajedno sa gledateljima o tome, na koji način možemo pomalo razbijati taj tabu? Možemo razmisliti kako možemo sami imati drugačiji odnos prema ljudima kojima smo već nalijepili neku etiketu, koji pate od nekog našeg proročanstva. Kako možemo bilo koga u našoj svakodnevnici, a svako ima nekoga za koga zna da je takav, kako ga možemo možda promatrati u drugačijem svjetlu. I onda, ako očekujemo od njega drugačije stvari, početi primjećivati te drugačije stvari, pa možda pohvaliti te drugačije stvari, pa će se te stvari početi pojavljivati malo više i onda će se ta etiketa polako odlijepiti i možemo onda nekako drugačije gledati tu osobu u skladu s onim što nam zaista pruža. Da li možda isto tako možemo tražiti sličnosti u toj osobi? Zapravo vidjeti koliko su mi zapravo slični, samo što mi drugačije objašnjavamo te sličnosti kod nas i kod njih. To je sigurno jedan način. Dakle, vidiš, ovo je sad tvoje rješenje na pitanje koje si meni postavio. I dakle, možda za neku situaciju koju ti imaš trenutno u životu je upravo to rješenje koje bi ti trebao primijeniti. Pa onda, dakle, to nam govori da je rješenje već bilo u tebi. I da ti možda na taj način možeš napraviti više nego da sam ti ja dao neki svoj savjet. I do toga si ja došao kroz malo introspekcije, malo razgovora o tome, to rješenje je izašlo van. Dakle, zapravo, ajmo reći da bi, ako sam to dobro shvatio, terapeut treba stvoriti jednu okolinu gdje čovjek može sam doći do rješenja. Fantastično, ne bi to ni sam bolje rekao.